koji je moja tema. To je, znaš, toliko se je to ono... To je cijeli sustav premrežen do te mjere da je, da ga treba resetirati. Resetirati ovaj poslačan je ovaj... Ajde, čekaj onda. Ja sam već sve pripremila, samo mi treba jedna fotka da pošaljem fotku. Danas je točno godinu dana kako je Mihajlo Berak, studentac u službenoj pištolji, ubio policajac Marka Slađa. Udruga Dela je nastala kao reakcija na ubojstvo Mihajle, ali i način na koji je policija komunicirala s javnosti. Znači, te su informacije dolazile dan, dva nakon ubojstva Mihajla. I posljednje čega se drže već godinu dana je izgovorio načelnik policije Ladislav Beca na sjednici gradskog vijeća 28.9.2023. Grad se hvalio novom fotografom, pokazivao je, vadio pištolj, streljivo, vraćao, repetirao i u jednom trenutku, najvjerojatnije zbog lošeg baratanja oružjem, došlo je do opaljenja i streljivo je pogodilo mladog fotografa. Cijelo vrijeme govorimo. Mi dalje smatramo da je bila riječ o zataškavanju ne samo ubojstva, nego i načina na koji se u policiji dobiva posao, koji se u policiji komunicira s javnosti. Hoće li možda ubojica biti opravdan time što je bio ljubomoran, posesivan jer se htio osvetiti? Ništa od ovoga ne smije biti olakotna okolnost za ubojstvo žene, zato jer je žena. Vrlo zorno prikazuje kako se moćnici međusobno štite, jer poslodavac CBT KBC Osijek nije zatražio prvostupanjsku osudu. Dok medijska buka se nije podigla, onda su dva dana dobili tu osudu. Nakon drugog slučaja je ginekolog, kao što znate, uhapšen. Kastaru, radi se o slučaju Titra iz Merkurkovnice, gdje se dogodilo porodičarsko nasilje. Kao današnji kandidat HDZ-a za predsjednika države, Dragan Primorac, koji je svjedočio kao vještak u tom slučaju, jel? Što je pridonjelo zastari. Mi kao udruga nećemo dopustiti da se slučaj Topolovec tako završi. Zbog slučaja i zbog slučaja ubojstva Mihajle Berak organiziramo dugi ženski marš u nedjelju u 10 sati. Krećemo sa Trga Ante Starčevića. Obići ćemo institucije koje smatramo odgovornima, osim bolnice koje imaju, a to je izdavanje licenci za samostalnim radnim učnicima. Jer ovaj slučaj zorno prikazuje da oni to nisu stavili. Oni su imali priliku privremeno oduzeti licencu ginekologu optuženom za silovanje. Znači, ginekolog je optužen za silovanje, što je ništa ne mora pogrešavati.